Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što danas donosimo. Virovitičko-podravski vatrogasci pomažu u gašenju požara koji haraju Dalmacijom. 19 gasitelja iz javnih vatrogasnih postrojbi i dobrovoljnih vatrogasnih društava dislocirano u Drniš. SDP u Špišić-Bukovici osnovao stranački savez za poljoprivredu, šumarstvo i vodno gospodarstvo Virovitičko-podravske županije. Među ostalim, traže smanjenje PDV-a na domaće poljoprivredne proizvode. Zahvaljujući udruzi Kreda, Suhopolje nakratko dobilo plažu. Idealno mjesto za odmor i čitanje. Požari opet haraju Dalmacijom. Gori u Zadarskoj županiji aktivni su među ostalim i požari kod Omiša, Drniša i Benkovca te na Promini. Zbog kritične situacije u pomoć vatrogascima u Dalmaciji pozvani su i oni iz unutrašnjosti. Iz Virovitičko-podravske županije sinoć je put Dalmacije krenulo 19 vatrogasaca. Požari ponovno haraju Dalmacijom. Na području Promine i Drniša jučer je čak upućen i poziv za evakuacijom stanovništva. Zbog velikih vatrenih fronti u još jednu tešku borbu s vatrenom stihijom krenula je pomoć i iz unutrašnjosti. Jučer su iz Virovitice po Dalmacije krenuli virovitičko-podravski vatrogasci. Pratite medije, pa vjerojatno ste vidjeli da je nastalo puno požara u kratkom vremenu na području Zadarske županije, a i gori širom priobalja, pa je glavni vatrogasni zapovjednik izdao zapovjed za izvanrednu dislokaciju i za vatrogasce iz unutrašnjeg, odnosno s ovog našeg istočnog dijela. Na prvom onom dijelu kada je bila oni veliki požari kod Splita, onda nas nisu dizali. Na izvanrednoj dislokaciji imali smo sada redovnu dislokaciju, evo sada su nas podigli i za izvanrednu dislokaciju. Na izvanrednu dislokaciju poslani su vatrogasci iz javne vatrogasne postrojbe Slatina te dobrovoljnih vatrogasnih društava iz Orahovice, Vaške, Kladara, Vočina, Turnašice, Sedlarice, Rušana, Vukosaljevice, Gradine, Turanovce, Sopja, Čačinaca i Stare Brezovice. Danas je na dislokaciju otišlo 19 vatrogasaca i 4 vatrogasna vozila. Dislokacija je predviđena nekakva 3 dana, a sve zavisi od situacije na terenu, kako će biti, da li će biti bure, neće biti, da li će moći avioni raditi ili neće, sve zavisi o stanju na terenu. U zapovjednika Županijske vatrogasne zajednice Stjepana Venusa vatrogasce su na putu Dalmaciju ispratili saborski zastupnik Josip Đakić te virovitičko-podravski župan Igor Andrović. Vjerujem da naši momci su spremni da pomognu u svakoj takvoj situaciji, tako će i oni koji su danas odabrani da idu na požarišta, vjerojatno svoju zadaću odgovorno izvršiti kako to i nalažu njihovi pravilnici. I ja i mojim putem želim svu sreću da što prije ugase požar, da se naravno svi sretni, živi i zdrave vrate svojim kućama. Prema posljednjim informacijama, vatrogasci Virovitičko-podravske županije noć su proveli u Drnišu, osiguravajući naselja kako se požar ne bi proširio. Noć je bila uspješna. Vraćeni su u Benkovačku postrojbu gdje čekaju daljnje zapovjedi. Smanjena poljoprivredna proizvodnja u Hrvatskoj i nezadovoljni poljoprivrednici razlog su uzbune u SDP-u. Odlučili su, kažu, stati na kraj lošim trendovima u poljoprivredi, pa osnivaju stranački savjet za poljoprivredu, šumarstvo i vodno gospodarstvo. Osnovat će ga u svim županijama, a u Virovitičko-podravskoj konstituirali su ga na sjednici koja je počela u 5 do 12, jer upravo je takvo stanje ističu i u hrvatskoj poljoprivredi. Na obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Veličanu u Špišić-Bukovici bave se proizvodnjom duhana, kamilice i žitarica. Svakodnevni mukotrpan rad na 50 hektara plodne zemlje, nažalost, kažu, ne donosi financijske rezultate. Radimo od jutra do sutra, 33 jutra duhana imamo tu proizvodnju, da mi ne možemo živjeti od svog rada, to je žalosno u ovoj Hrvatskoj i nacionalna žalost je za poljoprivredu i poljoprivrede na koljenama. Jednostavno ljudi nemaju od čega živjeti. Nezadovoljni su poljoprivrednici uvjetima u kojima posluju, ali i odnosom države prema poljoprivredi. Gledamo ovog duhan. Mi ne znamo za čeg radimo. Mi znamo neku cijenu duhana iz firme, British Tobacco, ponudio tu cijenu. Ta cijena je manja nego u, na primjer, dotičnoj susjednoj Republici Hrvatskoj, Srbiji, hoću reći. Ali dobro.
oni financiraju proizvodnju duhana i tako. Ali vam hoću reći da mi ne znamo više 2017. godina, ne znamo poticaj iz Evropske unije, od države. Šta ćemo mi dobiti? Da li ćemo mi raditi samo za tu cijenu što dobimo od firme, onda mi smo propali. Mi možemo samo spakovati kofere ili neko dotići ili mi ne možemo se pokriti. SDP je, kažu, tome odlučio stati na kraj. Osnivanjem stranačkog savjeta za poljoprivredu, šumarstvo i vodno gospodarstvo kreću u rješavanje poljoprivrednih problema. Među prvima osnovan je savjet u Virovitičko-podravskoj županiji. Kod nas vam je situacija katastrofalna, sad ću vam reći samo jedan primjer. Ovdje susjednom Lozanu Agrofructus otkupuje poljoprivredne proizvode od poljoprivrednih proizvođača tijekom ljeta do 9. mjeseca. Te proizvode prvu ratu im isplati u 12. mjesecu 40%, u 3. mjesecu 30% i u 6. mjesecu taj poljoprivrednik je još njima dužan. Na koji način, ne znam i kako ta roba može struniti u nekakvom roku ako ste nju predali na otpremnicu i potpisali da ste ju predali. To je ono što želimo promijeniti, što nije dobro. A cilj savjeta prije svega je da prepozna probleme naših poljoprivrednika, da izradi strategiju i da te probleme prezentira kako široj javnosti, tako i vrhu stranke koji bi te probleme zajedno sa našim ljudima rješavali na terenu. Ono što ćemo mi napraviti, to je okupit ćemo tim ljudi koji će raditi na toj strategiji poljoprivredne proizvodnje u Slavoniji. Na konstituirajućoj sjednici u Špišić Bukovici utvrđene su i početne aktivnosti savjeta. Prvi koraci je da okupimo sve OPG-ove, znači ljude koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, da nam prezentiraju probleme i da te probleme uobličimo u jedan dokument koji će biti svima na raspolaganju i svima jasno prezentiran. Za oporavak hrvatske poljoprivrede nude i konkretne mjere. Temelj razvoja vide u jačanju obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Ono što je vrlo bitno i što smatramo važnim je da država kao instrument pomoći tim poljoprivrednim gospodarstvima učini nešto na poreznom rasterećenju po uzoru na Italiju, Belgiju, da učini nešto da se ti OPG-i organiziraju, da mogu imati poljoprivrednu proizvodnju na razini jednog Izraela. Što bi Italija ili Austrija bile pametnije od nas? Pa nismo mi tak bedasti, dakle možemo sasvim sigurno smanjiti PDV na domaće poljoprivredne proizvode i tako direktno pomoći poljoprivrednicima i pozivam vladu da to napravi. PDV na domaće poljoprivredne proizvode ne bi trebao biti veći od 8%, smatraju u SDP-u. Svaki dodatni namet, poput obveznog članstva u poljoprivrednoj komori, osuđuju. Ako će krenuti sa novim nametima hrvatskim poljoprivrednicima, ovim proizvođačima koji su već i onako opterećeni i koji su na koljenima, apsolutno da ćemo, ukoliko krenu u uvođenje novih nameta, tražiti ostavku ministra Tolušića. Iz županije u kojoj je ministar Tolušić bio župan, SDP-ovci poručuju: jačanjem obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, smanjenjem stope PDV-a na domaće poljoprivredne proizvode i administracije u poljoprivredi, ta u Slavoniji najvažnija gospodarska grana ima itekako dobre izglede za razvoj i dostizanje uspješnih europskih poljoprivrednih proizvođača. Sunce, ležaljke i suncobrani tri su dana u središtu Suhopolja upotpunjavali ljetni kolovoški ugođaj. Nedostajalo je samo more, a njega su na suhopoljskoj Kul plaži zamijenile knjige. Kulturna udruga Kreda uz pomoć školske knjige i općine Suhopolje organizirala je niz radionica s ciljem promoviranja knjiga i čitanja. E, imali ljepšeg mjesta za to od plaže? Nekada davno, kako legenda kaže, mladi grof plemenite obitelji Janković više od svega volio je majčine priče o moru. Želja da dvorac okružuje plaža tada nije bila ostvariva. No, što kada davni snovi jednog dječaka postanu stvarnost? Tada u središtu Suhopolja već drugu godinu zaredom možete čitati na Kul plaži. Već vidim odavlje neke naslove iza sebe, a i vidim neke slikovnice šarene, tako da ću morati još do kraja dana malo prošeta do školske knjige kutka. Pa nemam neki poseban žanr, ali jedan od najdražih pisaca je Ernest Hemingway, pa većinu njegovih djela sam pročitao. Slične knjige, sličnu tematiku, nekakve biografske stvari, na primjer. Cilj nam je, kao i u ovim radionicama koje radimo preko godine, kroz projekt Vesele knjižnice, malo ljude vratiti knjizi, kod ovih malih najviše probuditi ljubav prema knjizi i pokazati im da
je i to jednako zabavno i čarobno kao i ovaj neki virtualni svijet kojim se sve više okreću. Ove godine sve u znaku čitanja, pa čak i radionice. Svi oni koji su se željeli okušati u stvaranju, mogle su se priključiti izradi straničnika. To mu omogućuje da ako je knjiga malo preduga, a ne možemo više čitati, da stavimo bookmarker gdje smo stali. I tako možemo znati gdje moramo nastaviti. U predahu od čitanja dobrog štiva posjetitelji nisu mogli skriti oduševljenje. Knjige su krasne, djeca imaju i u Pješčaniku šta raditi, imaju kvalitetne radionice za djecu, edukativne, sve u svemu. Važno je da se nešto dešava. Pa to je fora. I možemo se igrati i se zabaviti se. Jako dobro. Ma prelijepo je. Ono toplo je, ima puno igara, puno djece da se može s njima igrati. Jako dobrih igara. Osim uz igre, družiti su se mogli i uz izradu pješčanih dvoraca, sunčanje, kupanje, ali i lubenice koje je općina Suhopolje osigurala za sve posjetitelje Kul plaže. Ako ste ove godine propustili Suhopoljsku plažu, ne brinite. Organizatori kažu da će i do godine biti tamo i tko zna, možda se i nečiji snovi o moru uz Kul plažu ipak ostvare. Toliko za danas. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na isto mjesto. Do tada, lijep pozdrav!